Policija je odmah nakon zaprimljene dojave otišla na mjesto događaja i započela sa očevidnim radnjama koje su upravo sad završile, međutim slijede i dalje radnje u sklopu kriminalističkog istraživanja kojima je naravno cilj otkriti počinitelja ovog kaznenog djela. Znači još ne znamo tko je ili što napravio? U ovom trenutku radi interesa istrage više detalja vam ne mogu dati.